pa do finala je bilo veoma teško jer su mnoge ekipe htjeli da budu najbolji, ali smo mi uz borbom i vjerujem u sebe došli do finala i uspjeli da osvojimo ovaj turnir. Utisci su veoma dobri, imamo puno lijepih uspomena i sigurno ću pamtiti ovaj turnir dugo. Osvojili smo prvo mjesto u konkurenciji do 5. razreda. Bilo nam je super, organizacija je predobra, imali smo najboljeg trenera stvarno. I davali smo sve od sebe. Dobro, idemo, 4, 3, 4.